U nevoljama života, u križevama života, kad nas stisnu, a stisnit će nas ljudi, nemojte posezati za šarlatanima, za lažovima i lažnim prorocima. Nemoj ići bioenergičaru, ljudi moji. Nemoj ići homeopatu. Nemoj se baviti stočnjačkom meditacijom i religijama stočnjačkim. Nemoj ići vračaru i gataru. Nemoj ići na visak. Nemoj ići na ludost i ludorije. Zašto ovo govorim? Ja sam u svemu tome bio. Sa svojom obitelji. Kad me je ščepao križ života. Posljedica, demonsko tlačenje. Godinama. Hoćeš mene, hoćeš mater, hoćeš brata. Znate iz kojeg razloga? Što sam mislio sve su vjere iste. Sve vjere nisu iste. Jedna je vjera istinita. Jedna je vjera prava.